ćemo o aferama. Govorit ćemo o aferama. Ali nećemo dopustiti da te afere skrenu fokus sa onoga što je ključno. A to je život ljudi u ovoj zemlji. Njihovo dostojanstvo koje je pogaženo svaki put kad odu na kavu, kad odu kod liječnika, gdje čekaju mjesecima ili godinama na pretrage ili kad odu u dućan. I to je ono što želimo vratiti u fokus hrvatske politike. I borit ćemo se rukama i nogama da na ova pitanja dobijemo odgovor. Pa ako nas vlada s vremena na vrijeme iskopira, kao što danas čitam u medijima, da su doslovno iskopirali SDP-ov program oko stanovanja, super. Super, pomogli smo građanima ove zemlje. To je naš posao. I u opoziciji i sutra kad dobijemo povjerenje građana.